Meditacija sa zlatno-bijelim svjetlom. Potpuno se opustite. Povežite dah. I stalno dišite. Vizualizirajmo da se na prostor oko nas iz centra univerzuma spušta stup zlatno-bijelog svjetla, svjetla koje sadrži sve božanske frekvencije i koje je tu upravo sada za nas. Sve više bijelo-zlatnog svjetla ispunjava prostor u kojem boravimo. Obuhvaća nas. I okružuje svojim mirom i ljubavlju. Potpuno smo opušteni. Udah slijedi izdah. I tako dalje. Potpuno smo okruženi bijelo-zlatnim svjetlom, gustim poput meda ili mlijeka. I sa svakim udahom počinjemo ga udisati kroz vrh glave, zlatno-bijelo svjetlo. Prodire u našu glavu. Ispunjava mozak. Gusto poput meda ili mlijeka. Slijeva se niz leđnu moždinu. Ulazi u živce. I širi po tijelu. Svakim dahom sve više, tako da u potpunosti ispunjava našu glavu. Spušta se niz vrat, potpuno ga puneći. Slijeva se u ramena i ruke. Puni nadlaktice, laktove, podlaktice i šake. Ulazi u prsni koš. Ispunjava pluća, srce, dijafragmu. Slijeva se u trbušnu šupljinu. Ispunjava sve utrobne organe, bubrege, jetru, gušteraču, slezenu, spolne organe i čitav probavni sustav. Potpuno smo opušteni dok u nas ulazi bijelo-zlatno svjetlo svakim dahom sve više. Ono ispunjava karlicu, ulazi u kukove,
nadkoljenice, koljena, podkoljenice i stopala. Svakim dahom sve više zlatno-bijelog svjetla ulazi u naše tijelo, širi se energetskim meridijanima, dopire do svake stanice, ulazi u njih, potpuno ih kupajući svojim mirom i ljubavlju. Naše cijelo tijelo je potpuno ispunjeno zlatno-bijelim svjetlom. Potpuno smo povezani sa božanskim. Svi mišići, čitav koštani sustav, protkan je zlatno-bijelim svjetlom. Predajmo mu svu svoju patnju, bol, nelagodu, sve stare povrede, neželjene obrasce i bolesti. Dozvolimo iscjeljenje. Bog je spreman. Dozvolimo mu da nas iscijeli. Sa svakim udahom sve više zlatnog svjetla prodire u naše biće, a sa svakim izdahom se počinje širiti kroz pore kože, tvoreći jednu prekrasnu zlatno-bijelu kuglu u kojoj boravimo. To je naš sveti prostor u kojem smo potpuno zaštićeni. I u njega ništa ne može prodjeti što mi ne dozvolimo. Svakim dahom sve više zlatnog svjetla teče kroz nas, ulazi u svaku stanicu tijela i širi se, a svakim izdahom izlazi na pore kože. I kugla u kojoj boravimo sve više se širi, proširi se, proširi se, proširi se. Proširimo kuglu svjetla još više i ispunimo je gustim zlatno-bijelim svjetlom. Udahnimo još više božanske energije i dozvolimo da nas iscijeli. Bez zadrške, bez razmišljanja, bez sumnje. Dozvolimo da se forma našeg tijela rastopi i postanimo potpuno jedna kugla zlatno-bijelog svjetla.
To je naša istinska narav i građa. To smo mi. Proširimo svijest izvan granice kože. Proširimo kuglu svjetla još više. Svakim udahom sve više svjetla. Dozvolimo da frekvencija našeg bića raste svakim dahom sve više. Svakim dahom sve više. I osjetimo vibracije koje se pojačavaju u svakoj stanici tijela. Čineći nas sposobnim za kontakt s našom stvarnom prirodom i istinom. Zazovimo ime učitelja ili zatražimo da nam se javi ukoliko nemamo još osviješten odnos. 3 puta za redom. Predajmo mu se u potpunosti. I dajmo pristanak. Da se naš život od sada u potpunosti odvija prema božanskom planu predviđenom za nas. Izrecimo molbu. O Majko, Oče, Stvoritelju Bože, molim te da se od sada moj život u potpunosti uskladi i odvija prema božanskom planu predviđenom za mene. Molim te, predoči mi svaki sljedeći korak u mom dijelu božanskog plana, potpuno razumljivo u moju svijest. I osiguraj mi idealne ljude, uvjete i odnose kako bi ga mogao ostvariti i ispoljiti u svim realnostima. A posebno u ovoj, fizičkoj, od sada. I neka tako bude, neka tako bude, neka tako bude. Dišimo i dalje energiju. Predajmo se tom božanskom toku. Kreacije koje mi dio jesmo. Neka nestane svaka odvojenost. Sva tuga zbog samoće. Osjetimo tu božansku ljubav i brigu. Brigu našeg oca, majke.
i povezanost sa svim bićima. Koji su naša braća i sestre. Otvorimo srce. Udahnimo još više svjetla kroz vrh naše glave. Zlatno-bijelog svjetla poput meda ili mlijeka. Proširimo ga u kuglu. I otvorimo srce još više. Pošaljimo zrake ljubavi u svim pravcima. Svim živim bićima. Planetu. Sunčevom sustavu. I cijelom univerzumu. Molimo od Boga, o Bože, molim te učini me savršenim kanalom i podlogom za ispoljenje, to je sve više volje, ljubavi i energije. U svim realnostima i na svim nivoima. Pomozi mi da postanem tako savršen. Da kada me pogledaš, vidiš odraz svoga savršenstva. I neka tako bude, neka tako bude, neka tako bude. I dalje dišemo energiju. Širimo se izvan granica tijela. Spremni za svu spoznaju. Otvoreni za svo znanje. Spremni prihvatiti svoju ulogu.
zazovimo svijest Krista. Ja zazivam Krista. Ja zazivam Krista. Ja zazivam Krista. Da me blagoslovi svojim prisustvom i ljubavlju. I neka tako bude. Neka tako bude. Neka tako bude. Dišimo i dalje energiju i zajedno s njom božansku Kristovu svijest. Kontakt na koji imamo pravo, stečeno rođenjem. Svijest koja čeka da joj se naša bića otvore i da se kroz njih ispolji. Udahnimo ga sve dublje i sve jače. Neka se proširi kroz sve nivoe. Fizičko tijelo, emotivno tijelo i mentalno tijelo. Viša duhovna tijela. I primimo blagoslov. I stvorimo svetu vezu. Ja molim Kristovu svijest da se trajno poveže sa mojom sviješću. Na svim nivoima. I neka tako bude. Neka tako bude. Neka tako bude. Udahnimo još više božanske energije i božanske svijesti. Koja je tu sada upravo za nas. Osjetimo da nas voli, hrani i brine o nama. I vratimo joj ljubav istom mjerom.
Ostanimo u ovom stanu blaženstva koliko nam odgovara, a nakon toga vratimo svijest u tijelo. Zahvalimo se Bogu i završimo ovaj sveti čin.